Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu galeriju. U Umjetničkoj galeriji Dubrovnik već smo navikli gledati dijela velikih imena i svijeta umjetnosti, no ovaj tjedan dolazi jedno stvarno poznato ime iz povijesti umjetnosti. Andy Warhol ovaj put izložbom, ja sam ni od kuda, nešto malo više samo izložbi, reći nam Kustosica, Jelena Taminđija Donar, dobar dan. Dobar dan svima vam u studiju također svim gledateljima Libertas televizije. Evo rekli smo, poznate imena u umjetničkoj galeriji nisu strane, no ovo je stvarno važno, povijesno ime i ta izložba, ja vjerujem da će mnogima zazvoniti odmah imenom. O čemu je riječ i kako ste ovo veliko ime dovali baš u dubrovnik pa ova izložba je izložba zapravo rezultat, odnosno kulminacija dobrih odnosa prijateljskih regija Dubrovačko-NeRetanske županije i regije Prešov. Riječ je o izložbi koja se već pokušava dogovoriti 2017. 2018. godine no zbog korone naravno svi su projekti morali biti odloženi na neko vrijeme tako da ovu izložbu napokon ove godine imamo potpunosti cjelokupnu infrastrukturu da je realiziramo. Na uh, suradnja je to umjetničke galerije Dubrovnik i muzeja moderne umjetnosti Andy Warhol iz Slovačke iz mjesta Medzila Borce koji je zapravo dio te regije prešao. I uh, zapravo kakve veze ima Andy Warhol sa Slovačkom? Uh, poveznica je što su roditelji Andija Warhola zapravo Rusini iz uh, Poručja odnosno iz tog sela Miko se zvao tijekom austro odnosno danas Mikova tijekom Slovačke. Oni su emigrirali u New York, točnije u Pittsburgh, gdje su Julia Warhola, njegova majka, gdje je rodila tri sina, Johna Paula i Andyja Warhola, nakon čega zapravo počinje taj strelovit put Andyja Warhola i njegove velike karijere po kojoj ga danas i poznajemo u svijetu umjetnosti, posebice kao jednog začetnika i kralja te pop umjetnosti. Upravo tako, začetnik jednog pokreta koji dan danas imamo osjećaj prati nas kroz pop kulturu. Kako ono, je uopće onda takvu izložbu složiti i urediti na način da ljudima bude uopće pitka? <laughs> pa zapravo nekako smo se fokusirali na tri različite perspektive. Prva priča Andy Warhol zapravo govori o tom njegovom periodu u New Yorku odnosno 60. godinama, tom jednom razvoju protokulture, također razvoju nekakve popularne kulture kakve danas znamo, pojavi televizije, radija, kada zapravo sve počinje biti potencirano na toliko veću razinu što je nama danas postalo i normalno, kada svi žele imati tih svojih 15 minuta slave. U toj tvornici, odnosno factory, njemu dolaze i glumci, i pjesnici, i... E, glazbenici, znači taj cijeli jedan veliki dijapazon umjetnika koji je danas poznao poput Eddie Servik, zatim Lou Reeda, Johna Cage, zapravo velika imena današnje umjetnosti koji tu dolaze na neki način eksperimentirati s nekim novim načinima i fotografiranja nekim filmovima možda diskutabilne tematike, također rađe nekih potreba, pokreta kao što je LGBT pokret koji je tada bio zapravo tek u povojima i nije se toliko etablirao kao što danas nekako to postaje normalno u normalnom današnjem svijetu. E, također e, razvija se na, na neki način protokultura koja danas postaje kultura zapravo svih nas. I e, tu imamo zapravo njegove litografije, ofsetni tisak, sitotisak kojima on e, prikazuje te portretirane osobe. Najpoznatiji su recimo Marilyn Rowe, koja će biti na našim svim plakatima i na nastavnici kataloga. E, on zapravo portretira polaroidima, zatim taj polaroid uvećava, radi sitotisak i onda zapravo tim njegovim tipičnim kolorističkim kombinacijama e, boja, što će zapravo postati jedan od e, nekako prekretnica, ali jednih odrednica tog pop pokreta i toliko popularan da zapravo cijela to društvo, takozvani ti celebrity koji počinju se zapravo stvarati u društvu, svi su željeli njegov portret, tako da od Jackie Kennedy do Marilyn Monroe, do svih zapravo ličnosti, on je izradio njihove portrete. Drugi segment izlažbe su zapravo artefakti. Tu se zapravo više povezuje nekako, odnosno posta paralela između Slovačke i, uh, i uh, Amerike. Naime, uh, u slovačkom Mihajlo Bicko, koji je jedan od Kustosa također izlažbe, uh, on je sam započeo zapravo to istraživanje uh, Warholovih uh, Varholovih roditelja i uopće njegovog podrijetla. Tako da imamo artefate iz njihovog nekog djetinjstva. Imamo fotografije, imamo jednu košulju, imamo njena pisma koju on pisao svoje majci iz Njujorske bolnice kada je nekoliko puta bio tamo i također njegova majka nije pričala dobro engleski, tako da vidimo zapravo i taj rusinski jezik u tome. I zanimljivo je zapravo kako je jedna osoba koju mi danas znamo kao neka predstavnik nekog mega svjetskog pokreta, zapravo ima te korijene iz tog jednog malog sela koji se sada tijekom ove izložbe spostavlja veza. I također treći dio izložbe su fotografije bilija Neyma. Bili Neym je fotograf koji je radio kao arhivist u toj tvornici, odnosno Factory 1964. 1964. do 70. godine i on je zapravo snimao sve te ljude i posjetitelje koji su obitavali, koji su radili u toj tvornici, tako da su sad to postala neke kultne fotografije koje ćemo imati prilike vidjeti. I vidimo relacija njegovog doma, Amerike, to je vrlo bitno, odakle zapravo da taj naslov, ja sam nijotkud, je li to njegova osobna neka mantra bila ili to kasnije nešto čemu mm -hmm. se više raspravljala? Pa on je zapravo uvijek govorio da se ona osjeća kao da negdje pripada i to vidimo i po to jednom šarolikom društvu koje je on imao. Njega zaista nije bilo neki način briga odakle netko dolazi, koje je orijentacije, samo mu je važno zapravo da ima ta neki kreativni talent kojeg će oni stvarati i zato je on i uspio nekako od svih ti ljudi koji su dolazili tamo, nekih bezimenih, možemo tako reći, persona, stvoriti neke brendove marke koje danas poznajemo kao kultne ličnosti naše povijesti. I vidimo, puno toga je, vam predvidio i puno toga zapravo nije ni predvidio koliko je utjecao na budućnost sam svojim umjetnošću i tim ciljim smjerom. Je li nekako ljudima lakše predstaviti Andy'a Warhol'a? Imamo što da nekako uvijek u nekakvom kolektivne svijesti ljudi vrlo ga lako prepoznaju ako ništa Aha. Mm. Marilyn Monroe ili ono Campbell Juhu uvijek će nešto prepoznati. Je li lakše publici predstaviti Andy Warhola nego nekog starijeg slikara ili klasičnijeg? Pa možda i jes jer zapravo to je također dio neke te urbane kulture. Nije isključivo. Nego su isto često gledali kako on počeo raditi kao modni ilustrator za Harper's Bazaar za Glamour i za Vogue. I on je sam imao tih problema kako se definirati, je li on neki komercijalni umjetnik ili on zaista neki umjetnik koji to gleda kao neki bozar, kao zapravo čisti larpulatizam, i mislim da je danas isto to pitanje nekad ljudi povlače, jer on je dosta tih komercijalnih predmeta unosio iz svakodnevnog konteksta, unosio u umjetnost, čime je zapravo na tragu isto Marcela Dušama, francuskog umjetnika, koji to je to i slično radio sa svojim, recimo, pisoarom, koji je izložio u muzeju i koji je sada postao umjetničko dijelo. Tako da je Andy Warhol zapravo intrigirao u publiku kako zapravo mijenjajući ta neki kontekst, zapravo mijenjamo svačanje, odnosno percepciju nečega. Tako da ja mislim da ljudima i zanimljivije je možda ova pop art umjetnosti jer je nešto to što koketira istovremeno s komercijalnom umjetnošću, odnosno današnjim i grafičkim dizajnom i svega zapravo što vidimo, vizualne kulture kojim smo okruženi svaki dan i te neke možda, neću koristiti elitnjemu, ali neke možda te institucionalne umjetnosti koja je već definirana u nekim kontekstima. Vjerujem da u njega već postoji opasnost da znači će neko doći reći, a ovo je umjetnost, onda i ja ovo mogu raditi, postavljam. <laughs> a to slično da i za abstraktnu i za pop umjetnost, ali zapravo za neka kažu da je umjetnost zapravo samo on kako je, način na koji je radio, kako on stvarao i on sam je za sebe govorio. E kako mi je vrlo bilo važno imati veliko osoblje, on je morao financirati sve to osoblje koje je radilo s njime i on je bio vrlo spretan u tom poslovnom planu umjetnosti. Tako da je za sam za sebe govorio da je biznis najljepša, odnosno najnekako naj, naj učinkovitija ta strana umjetnosti gdje se može u potpunosti ostvariti. I kako pristupate tako ipak ljudima koji su po, čak nekad se čini poznati od vlastitih dijela, jer, jesu su ljudi više zainteresirani za njihov život, za, postoji neki mm. naravno kontroverzni aspekt njihovog života na koji se treba osvrnuti, je li to nešto ćemo uopće razmišljati kad slažete izlužbu mm -hmm. nekoga koji je baš poznat kao ime, upravo Picasso, Andy Warhol, mm -hmm. ljudi koji stvarno nažive i vlastita dijela čini se. Pa mislim da je vrlo zanimljivo povijest umjetnosti kontekstualizirati uvijek dijela, recimo on je najviše bio u ono 60, 70 i 80 i već nekako pada možda njegova popularnost u mire 1987. godine u njoirskoj bolnici ali je to vrijeme kada pratimo zapravo kulturološki, znači 40. godine kada se javlja ta neka protokultura, 70. godine, onda 80. godine kada je bila ta pandemija HIV virusa koja je bila isključivo vezana za LGBT ne, e, populaciju koja je bila potpuno stavljena negativno u kontekstu, onda su bila dosta potimna ta neka rasistička pitanja, tako da je on uveo dosta, recimo radio dosta sa Jean-Michelom Basquiatom kojim je itekako pomogao karijeri. To su bili zapravo iz grafiterima mladima, to su zapravo bili afroamerikanci ili portorikanci koji su zapravo bili nekako na margini društva i koji su sada polako ulazili tu neku institucionalnu bijelu umjetnost na velika vrata. Tako da je zanimljivo opet njega promatrati iz današnje perspektive 2023. kada su neke stvari normalizirale, ali opet ne do te mjere da, u, da to uopće nije neka još uvijek škakljivo pitanje. Tako da ga je uvijek zanimljivo promatrati iz neke vremenske perspektive. Da, vjerojatno bi danas bio kontroverzan u puno pogleda. Da, da, sigurno posebice što se tiče tih njegovih diskutabilnih uh, filmova. Tako da mislim da bi to isto čak sada izazvao slavla društvo. Ali on je i volio provocirati jer nekako i reakcija publike je bila isto dio umjetničkog rada. I upravo da, i inače kada, kada, bi se negdje izložila neka reprodukcija ili nešto, to naravno ne bi bilo, imalo istu težinu kao original, ali u njega je zapravo, možete čak i suprotno imati reprodukciju e? po stotu napravljenu, zapravo kod njega jest dio umjetnosti. Pa je, pa to je zapravo taj vizualna kultura danas, ta bombastična kultura koja nas, koju smo neprestano okruženi, gdje imamo tih sto droga koje nas okružuju, a ne isključivo jednu analizu koju ćemo Pri, prilaziti kao nekome oltaru, već nećemo zapravo čemu smo okruženi i na ulici, i u muzeju, i na našem laptopu, u bilo kojem svakodnevnom kontekstu. I jesmo li imali priliku već vidjeti u Dubrovniku u galeriji? Pa bio je prikazan 2009. godine, imali smo izložbu Američka grafika od 1960. do danas. To je bila izložba koja organizirana s Kustosom Polom Tenerom i to, su, to je bila grafička zbirka iz dijela Etaha Ciriha, tu su bile prikazane Kembelova juha ova poznata njegova grafika, te električne stolice gdje on, to je tajna serija, kako on zove, disaster series, zapravo serija tih nekih nevolja, možemo tako reći, gdje je proučavao te neke negativne aspekte društva što se tiče uopće tog kažnjavanja u Americi na razinama koje možda danas nije u tolikoj mjeri prikazano. I evo samo još jedan znači za ljude koji su interesirani, izložba u umjetničkoj galeriji, od kad do kad? Pa otvaranje 21. rujna u 20 sati, a bit će otvorena sve do 29. listopada ove godine. Hvala puno na razgovor. Hvala vam na poziv. Hvala i vama, dragi gledatelji. Čuli ste izložbu Endija Warhola, možete pogledati u umjetničkoj galeriji Dubrovnik. Mi sada idemo na kratki predah, a onda idemo na još jedan zanimljiv razgovor. Poštovani gledatelji, dobrodošli natrag u galeriju. U sklopu festivala Dubrovnik u pozno ljeto publika je imala priliku i čuti pra izvedbu gudačkog kvarteta mladog skladatelja Ivana Končića, koji nam se upravo tom prilikom i pridružio studiju, koji će nam malo više o ovome dijelu i reći. Dobar dan. Dobar dan. Uh, spomenuli smo velika stvar zapravo, prava izvedba za naš zapravo gudački kvartet našeg orkestra. Uh, kako je do te suradnje došlo i koliko čujemo zapravo djelo je baš i napisano za ovaj kvartet? Mm, tako je. Uh, do suradnje je naravno došlo je na najprirodniji mogući način. Dugogodišnja suradnja s orkestrom je evo, urodila tim plodom da sam uh, ove sezone njihov rezidencijalni skladatelj, što evo do sada rezultiralo je izvedbom Gavrana, to je jedno moje starije dijelo, da pa će preddiplomski uh, rad i uh, preizvedbom Gudačkog kvarteta. Uh, to je možda uh, u ovoj fazi najveći fokus bio i, i cijeli proces uh, skladanja je nekako vodio baš do ovog uh, do ove izvedbe i tog kvarteta. Uh, taj kvartet, to su ljudi koji ja znam cijeli svoj život prilično doslovno, <laughs> na doslovan način i nije mi bilo nekakve sumnje eh, kad, kad, kad mi je ponuđeno što bi pisao kakvu formu možda za koji sastav nije bilo nikakve sumnje ja sam htio pisati za njih jer znam da su to izvrsni eh, glazbenici koji će to odsvjerati najbolje što mogu eh, što ne znači da, da to mislim za apsolutno svih u orkestru jer to stvarno je evo sad sam to vidio i na probama za gavrana svi se apsolutno potrude čim ja dođem na prove čim ih svih pozdravljam opet to su ljudi koje znam cijeli život svi iz orkestra tako da u, uvijek dobijem, barem ja mislim da je to tako, maksimum iz, iz svih, svih, njih, pa evo tako isto i u, u, našem kvartetu. Znači, specifične situacije zapravo biti živući skladatelj na mjestu događanja tijekom proba. Kako je to, to svi izgledalo i sa orkestrom za Gavrana, znako dijelo koje je već ipak poznato jednom dijelu publike, i pogotovo u odnosu na ovo koje tek zapravo su ljudi trebali čuti. Uh -huh. e, što se tiče samog procesa proba, e, mislim da živući kompozitor ima e, mislim, isključivo pozitivni element na samoj, na samoj probi. E, kad ti možeš dobiti taj feedback e, na licu mjesta, je li nešto zvuči onako kako si ti to zamislio, ili dapače druga druga krajnost, možemo li nešto novo napraviti iz tih nota crno-bijelih e, na, na papiru, Uh, uvijek najzabavniji proces. Ja uvijek kažem, moj stres je gotov kad napišem zadnju notu i predam note, uh, a njihov stres počinje na probama i na samoj izvedbi. Ja sam tu taj uh, neki oslonac na koji su oni bi trebali nekako nasloniti. Tako da proces proba je uvijek jedna mala radionica i što više se tu komunicira, više će se na kraju toga i dobiti. Naj, najgora situacija je kad nakon same izvede, praizvedbe, što je možda sad i najbitnije, se, se, se ja sjetim ili izvođač ovo, mogli smo ovo mogli smo ono ali mislim da da baš zato treba osvijestiti uvijek se sjetiti što je bitno što, što je u originalu zamišljeno što ti glazbenik može dati to je sve dio tog posla mislim posla meni, ja to više i ne gledam nego kao posao ali e je sve je to dio tog lijepog posla i koje su specifičnosti baš pisanja za kvartet ipak za jedan manji naravno Gudački kvartet je stvarno tradicionalno jedna forma koja se otkad je nastala i stvarno zadržala. Možemo reći da je Haydn, Josef Haydn, klasičar, nekako utemeljitelj Gudačkog kvarteta, kao forme u smislu uh, glazbenog oblika koji se piše i glazbenog sastava za koji se piše. Nekako je postao vremenom sinonim, pišem Gudački kvartet i za koga pišeš i što pišeš. Radilo se o četvrstavačnoj tada formi, koja je, možemo reći da se možda bolje shvati, redukcija simfonije. Ajmo to tako najbolje reći. Komorna verzija simfonije. Bilo je potrebe za muziciranjem i u nekim komornim, ovaj, u komornom okruženju, kao i malo većim dvoranama. Tako da, Gudački kvartet je užasno jedna mobilna, zahvalna forma koja bi mogla iznijeti sve ono što i simfonija može u nekom smislu kompozitor, u kompozitorskom smislu, u smislu oblika. To je ogroman izazov, naravno, jer kad kompozitor je u toj situaciji da piše za kvartet, on mora poznavati ne samo kvartet, nego zapravo, po mojem mišljenju, i zvuk cijelog orkestra i kako onda simulirati to. E, gudači su tradicionalno prva grupa instrumenta koju kompozitor uči kad uči školski, ajmo reći, prolazi kroz sve instrumente. Oni jesu jezgra cijelog simfonijskog orkestra, ne samo brojčano, nego i materijalom. Koncert majstor je prva violina, sve to ima svoj razlog. Uh, najfleksibilniji su, naj, najviše toga, ajmo reći, mogu odsvirati. Nemaju tolika ograničenja kao što neki drugi instrumenti mogu, recimo puhači uvijek su nekako prvi kao neki instrument sa, sa, sa ograničenjem, usporedno naravno sa gudačima. Tako da ogroman je, ogroman je izazov pisati za uh, gudače i osim toga uh, veći je izazov pisati za pojedinačnog gudača. Dakle, ako simfonijski orkestar ima prvu violinu, drugu violinu, viole, čela i kontrabase, to su... To je, to je, to, to je množina u smislu sekcija prvih, sekcija drugih i tako dalje. Ovdje imamo po jednog čovjeka na svakoj toj podnavodnike sekciji. Tako da ogromna je odgovornost na svakom od njega. Nema, nema, nema spavanja, nema prešutat ćemo neku notu, odnosno tu, tu nisam toliko bitan, nisam toliko bitna. Je, sve je bitno, sve se čuje, sve se može, tako da ako je dobro napisano, ako se sve dobro razjasnilo samim provama, stvar bi trebala teći e, u najboljem nekom smislu. I kako kreativni proces izgleda kada znate za koji kvartet pišete, još zapravo više znate već jako dobro ljude u tom kvartetu. Je li to i kako no. utječe na način kako pišete? E, mogu u svoje ime govorit. Da, apsolutno da. Ja obično jesam neki vizualni tip. Tako da dok jesam pisao, ja sam baš njih imao nekako u glavi. I, i, i njihove kretnje, što bi oni radili, kako bi oni pričali o tome možda i kako će to sve skupa, skupa zazvuća. Tako da u mojem slučaju, apsolutno ja sam pisao za Đanu, za Ivu, za Šimuna i za Mihajlu što se mene tiče i to je njima na kraju krajeva i posvećeno. To ne znači da neki drugi gudački kvartet bilo gdje drugo na svijetu to ne može odsvirat. Naravno može, sve je to crno-bijelo na papiru. I koliko je danas zapravo lako izdvojiti vrijeme, biti zapravo aktivni skladatelj u moderno doba gdje to nije zapravo poziv o kojem se toliko često i govori, evo ja rijetko kad imam priliku vidjeti neki koncert ovdje u kojem baš sam skladatelj uh, sudjeluje. Pa je, do neke uh, mjere je određena rijetkost to od danas, ja mislim. Uh, ali ne uzimam je zdravo za gotovo, da pa će to, to je, meni postoji jedan jako lijepi, ne bih možda smio to reći, ali jedan jako lijepi hobi. Jer ja sigurno ne pišem da bi, da bi od toga zaradio svoju plaću. Što, što je vrlo redka situacija u, u Hrvatskoj, barem u području ozbiljne glazbe. Ja sam pedagog, ja radim sa studentima, tako da a, to je moj neki poziv. Skladanje je nešto što ja i želim i moram naravno napravi da bi, da bi, napre, da bi napredovao u svojem, u svojem zvanju. I kad kažem moram, to zvuči grubo, zvuči ovaj, malo, malo, malo opresivno, ali ne, ja to volim raditi, naravno, ja ću to uvijek, uvijek raditi, jer to je ono što sam i naravno izabrao. Ali da je rijetkost, vjerojatno, vjerojatno je, možemo reći kako uzmemo nekakav statistički podatak, čim se sve ljudi bave, naravno da je nas je tek naprste jedne ruke, ono što bi se reklo po generaciji. I vjerujem da se mnogi skladatelji u prvi primjenjeno bave time ili za reklame, filmove, jeste li se susreli više i s time, je to nešto što, čega bi se uhvatili možda? Apsolutno, apsolutno. jako volim filmsku, filmsku glazbu, primijenjenu glazbu uopće. Da pa će na, na Muzičku akademiju u Zagrebu se to može i studirati. Imamo par smjerova, jedan od njih je primijenjena kompozicija koja danas sve više i više uzima maha bilo da se radi o nekom jinglu koji što je možda evo, i za vašu televiziju potreban ili o nekom dugometražnom hollywoodskom filmu ili nekom potpuno indi filmu. E, muzika za igrice, muzika za trailere je posebna, posebna e, poseban biznis danas za crtiće, za bilo što. I jako sam, kažem, opet vizualan tip i, i primjećujem uvijek glazbu i u svemu što gledam. I, e, to je nešto čime bi se, naravno, u budućnosti volio Uh, volio više, više bavit. Uh, evo do sada imam nekoliko predstava, muzikal, tako da dokumentarac i tako neke stvari koje sam radio. Uvijek mi je po poseban gušt jer nisi više sam, surađuješ s nekim. To odjednom postaje ovako malo tandem ili nešto više od tandema i pf, otvaraju se drugčije stvari. kad si sam u svojoj glavi za svojim klavirom, sve je na tebi, niko ti ništa neće reći osim dok se ne usudiš posavjetovati s nekim oko toga. I evo možda neko zapravo lajičko pitanje, ovako kad pišete za kvartete, za orkestre, uh, rekli ste možda nema puno aktivnih skladatelja, ali vjerojatno dovoljno da ih se može pratiti, mogu se vidjeti nekakvi pravci kretnje umjetnosti. Je li se sad može u ovo moderno doba u Europi ili možda čak u Hrvatskoj već vidjeti neki trendovi, nešto novo, moderno, gdje svi skladatelji su možda opet slični kao u nekim prijašnjim erama i razdobljima da se može uhvatiti nekakav pravac? A ako će se iza jedno sto godina pričat' o nekom pravcu koji je bio danas, ja bi ga prvi nazvao individualizam. Pa, mislim, to nije nešto što ja znam, želim ili nešto. Ko zna, možda će biti. Ne, ne, ali ono što želim reći je da je stvarno svak drugčiji. Imate, ajmo reći, pristaše starije škole u kojoj pa možda čak i ja spadam, jer ja nisam jedan od onih koji će odbaciti tonalitet ili neke tradicionalne forme muzičke, pa u ostalom čuli smo gudački kvartet. To je nešto što je Haydn izmislio, kad je izmislio. Nisam htio izmišljati nešto novo po tom pitanju, ali to ne znači da ja neću tražiti prostor u tom nečem. Kolege i kolegice, kompozitori, ono što sam htio reći je da opet su jako individualni. Imamo konceptualne umjetnike koji će smisliti ne samo glazbu za neki svoj novi komad koji su napisali, nego i pokret, glomu, light, u smislu ra rasvjete određene atmosfere, doba dana u kojoj se to nešto izvede, različite instalacije, tako da individualizam je nešto što, što meni non stop prolazi kroz glavu kad sam ili na Bienalu ili na bilo kakvom uh, suvremenom festivalu danas koji se može uh, po, poslušat, tako da ne, nema, ne bi rekao da je jedan pravac povukao na, na neku stranu, ali to je dobro. To je dobro, jer, jer evo, za sto godina bili mi rekli da, da je ovaj period bio loš, dobar, kakav god, Možda on urodi nečim kasnim, što će se tek pokazati, kao novo, dobro, novo, loše, kako god. Svejedno, mislim da je u tome je nekakva i čar da svak donese ono što on je i kako on vidi tu umjetnost, tu neku imitaciju života, kako eto, nekako znamo zvati umjetnost. S time, hvala vam puno na razgovoru. Hvala vam. Hvala i vama, dragi gledatelji. Skladbe Ivana Končića vjerojatno ćete još imati prilike poslušati negdje u bliskoj budućnosti, uključujući ovaj gudački kvartet. Za sada to je bilo to u još jednoj galeriji. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.